Krizni stožer civilne zaštite Varaždinske županije zasjeda svakodnevno. Stoga je načelnik stožera Robert Vugrini danas izvijestio predstavnike medija o aktualnoj situaciji, vezano je za koronavirus kao i novim mjerama koje se provode. U odnosu na jučer, mi imamo samo 6 novih rješenja o zdravstvenom nadzoru, no to će se sigurno promijeniti s obzirom da su donesene jučer na večer nove mjere. Proširio se krug zemalja koji spadaju pod opasnu zonu. Ja bih tu napomenuo, nama najinteresantnije su sigurno Njemačka i Austrija, zato jer mi smo pogranično područje, imamo jako puno gastarbajtera, danas je petak i sigurno neki su se uputili kući na vikend i tu je još i definirana i regija Bela krajina u Sloveniji, ona je blizu Karlovačke županije. Ono što će se dogoditi sa hrvatskim građanima koji se danas vraćaju iz Austrije, Njemačke, Švicarske, Nizozemske, oni će dobiti rješenje o aktivnom zdravstvenom nadzoru od sanitarne inspekcije. I morat će u 14-dnevnu kućnu samoizolaciju, znači 14 dana, što znači da ne smiju napustiti svoju kuću. Dakle, pričamo o tome da ljudi koji su planirali u petak na večer doći i u nedjelju na večer se vratiti, to sigurno neće biti u mogućnosti. Granična policija evidentira sva rješenja sanitarnog inspektora u svojoj bazi i isto tako će onda u nedjelju ili kontrolirati hrvatske državljane koji napuštaju Republiku Hrvatsku, da li poštuju 14-dnevno rješenje o samoizolaciji. Objasnjuje također kako Opća bolnica Varaždin poduzima preventivne mjere, a sve u cilju kako bi se osigurali dodatni resursi. Ovih dana će se iz tog razloga kontaktirati osobe koji imaju planirane redovite kontrolne preglede gdje se ide gledati da li je moguće te preglede odgoditi. Također, to je jedna preventivna mjera, ali da bi na zdravstveni sustav kompletno funkcionirao, isto tako upućujem apel na liječnike obiteljske medicine da maksimalno što je u njihovoj moći smanji pritisak na Opću bolnicu Varaždin i da u njihovim mogućnostima obrade pacijente u njihovoj ordinaciji. Znači, tu ne pričamo o pacijentima s respiratornim bolestima, tu pričamo o redovitim pacijentima. Ali naglasak ponovo na ljude koji imaju respiratorne poteškoće, odnosno simptome koji su identični gripi, da ne ulaze u zdravstvene prostorije, nego da kontaktiraju telefonski svoje liječnike obiteljske medicine, koji će onda po potrebi se konzultirati sa epidemiolozima. Vugrin je još jedanput pozvao sve žitelje Varaždinske županije na odgovorno ponašanje. Molim jasno sve sugrađane na maksimalnu odgovornost i razumijevanje da situaciju kakvu imamo sada zadržimo što duže.